Pozdrav za moje dragi rakove, ovo će da budu vaše energije za mjesec maj, naravno ne za sve od vas, nemojte se svi uklapati, molim vas, ali prva energija je jedna škorpionska energija, kaže kosa, mi znamo da s kosom nešto pokosimo, jeli? I sada kosa kao kosa može da nam bude da nešto jednostavno ćemo da izbacimo iz našeg života, a pod broj 2 kosa nam je također jedna energija da nešto požnijemo, znači nešto na čemu smo, na primjer, radili i onda požnijemo to što smo radili, dobijemo novac za to nešto, jeli? Požnijeti nešto gdje smo uložili trud, rad, bilo šta i onda imamo neke rezultate od tog nečeg. Može nam i to također značiti, ali nam može značiti da nešto definitivno ide iz našeg života. Odlazi jer smo ga nekako s ovom kosom pokosili. E sada sljedeće energije za neke od vas, kao da ćete nekako, znate šta, ovdje imamo morskog biologa u ove dvije karte kada čitamo zajedno. U ove dvije karte kada čitamo zajedno imamo i glavni nekako u poslu negdje. I također neočekivani novac koji nam stiže, koji nam dolazi, nekako ne očekujemo, ali nešto nam tu liježe, nešto nam stiže, nešto što je novac, jel tako, nešto što je materijalno. E sada, za neke od vas, također nekako kao da ćete, ne znam, možda ćete nabaviti neke akvari u maju i nekako proučavati o tim ribicama šta trebate, kako trebate, ja ne znam, ili ćete se riješiti nekog akvarija ili ćete neki akvarij da nabavite i onda ćete o tome nekako da izučavate, da čitate za neke od vas, molim vas, nemojte se svi uklapati, ali takve su poruke jednostavno. I sada ovdje imamo knjigu. Učiti, izučavati sve ono što je vezano za studiranje, za učenje, za proučavanje, izučavanje. Također nam je knjiga i pisati život, znači pišemo naš život u ovoj knjizi. Knjiga nam je također i tajne, znači sve ono što nam se otaji i sve što su tajne zaključane negdje. Ova knjiga nam može biti vezana za, na primjer, ono što je materijalno. Znači, za neke od vas neko vam može nešto tajiti, nešto što je novac, nešto što se zove materijalna sredstva. Ovdje možemo, na primjer, nešto i učiti o nekim materijalnim sredstvima ili nam nešto može biti jeli skriveno za materijalna neka sredstva. I također nekako možemo da pišemo tu našu životnu knjigu, ali nekako nam je vezana za materijalno, kao da želimo da zaradimo novac i nešto stvorimo s tim novcem. E sada, osim što su nam ovdje novac, jeli, ribice su nam i osobe sa kojima se nekako osjećamo da smo isti, da dijelimo isto mišljenje, da imamo iste potrebe, jer ribe su nam naši ti neki srodnici, može biti porodica, može biti prijatelj, može biti ljudi s kojima se družimo, jeli. Također nam ova knjiga može biti vezana i za to, nekako u društvu ili s nekim s kim smo, možemo osjećati da tu nekako postoje neke tajne. Ili, na primjer, pišemo život sa našim voljenim, s kim smo tu, jel, s kim plivamo zajedno u vodi, pišemo našu životnu priču. Ili nekako također nešto što se zove učiti i proučavati nekako ljude oko nas, također za neke od vas. Jako mnogo poruka ovdje nekako imamo, nadam se da ste sve to pohvatali što sam rekla. Sljedeća energija je misao koja je okrenuta na opačke. Ako ste o nečemu, na primjer, duboko nekako tu razmišljali, kao da ćete prestati o nečemu razmišljati iz nekog razloga. Ili, na primjer, ovdje, znate kako kažu, odletje mi misao, u maju nekako mogu misliti da vam odlete nekako, da nešto mislite, onda ne znate ni šta ste mislili, ili da nešto zaboravljamo, jer ta misao nam je nestabilna nekako, ili
će nam misli biti nekako na sve strane ili zbrkane ili ćemo razmišljati, ali na sve strane nekako. Nećemo biti fiksirani nekako na tu jednu misao i nećemo biti nekako usredotočeni, već nekako će nam misli letati svugdje naokolo u maju iz nekog razloga. Ovdje imamo dvije energije koje kažu... Prva energija, znate, rasprodaja, kad se kaže rasprodaja, znači nekako nam je ono, kao da smo siti nekako, ovdje nam, bol nam je već neka prošla u srcu i ovdje kao da smo pili tu sopstvenu bol i onda kažemo dosta više toga. E tako nekako, za neke od vas nečega će vam biti dosta, da nekako da se bavite sa nečim što je bolno, kao da ćete malo napraviti neku pauzu. A onda ćete, za drugi od vas, sljedeća energija je otpustiti. Ovdje otpuštamo čak sami sebi ovdje nekako i rađamo se kao novi. Jedan primjer, na primjer, bili smo previše ljubazni prema osobama koji to ne zaslužuju i mi se mijenjamo. Ne radimo više tu ljubaznost prema osobama koje su nezahvalne i tu se mijenjamo i to je to kad otpustimo neki dio sebe. Znači, otpuštamo neki dio sebe i rađamo se ovdje kao novi, drugačiji. Postajemo drugačiji. U maju ćete se promijeniti, mijenjat ćete se u maju. Nekako ćete nešto otpuštati, jeli, neke možda loše navike ili bilo šta drugo što je nekako što nam donosite gobu. Kao da to ćete da otpuštate. Loše navike, ne znam, šta god nekako, rekli smo i onaj primjer, šta god nam nekako može donijeti da se mi osjećamo nekako povrijeđeno i tegobno, to ćemo da otpustimo od nas. I ovdje ćemo nekako odlučiti da se ponašamo drugačije, da budemo drugačiji, da budemo novi, drugačiji, pametniji, bolji, jeli, da nam ne stvara više ni naše ponašanje, nekako ni djelovanje, da nam ne stvaraju neke mukice ili tegobice. Za neke od vas jedna poruka koja nije nekako ni ugodna ni lijepa, kao da ćete nekako odlučiti da ako se desi neka trudnoća, odlučit ćete nekako da nema te trudnoće iz nekog razloga. Ovo je za jedno od vas ili tako poruka, samo neka poruka za nekog od vas, kao da ovdje se dešava jedna odluka da ne želimo iz nekog razloga, neko od vas neće željeti trudnoću. E sada idemo tarot i tarot, u tarotu su energije, sljedeće energije, šest mačeva nam je uvijek odlazimo iz neke situacije koja nije bila dobra za nas, koja nam nije jednostavno služila, odlazimo negdje u mirnije vode. Naprimjer, gdje god ima neki konflikt, naprimjer, neka svađa, neki nesporazumi, mi jednostavno odlazimo iz toga, idemo negdje gdje ćemo biti mirniji u duši, mirniji općenito nekako, idemo u neke mirne vode. Ovaj kad također nekako imamo jedan veliki potencijal za nekog od vas, naprimjer, glede školstva, školovanja, kao da će vam to dobro ići u maju, za neke od vas kao da nekako napredujemo u tom smjeru što se tiče nekako školstva, školovanja. Ako postoji neki zdravstveni problem u ovoj karti, ga prevazilazimo zato što smo nekako naslijedili dobre gene i svaka i najteža bolest nekako možemo da je prevaziđemo ovdje zato što imamo taj genetski, dobar genetski kod koji smo naslijedili od svojih predaka, jeli. Takve su ovdje energije. Također u ovoj karti putovanje, možemo nekako da putujemo da, ili negdje daleko ili blizu ili nebitno, ali putovanje preko vode, preko nekako putovanje. Odemo negdje ili nam neko dođe ili mi idemo ili se vraćamo, znači neki put, neko putovanje, jer i ovdje imamo putovanje. Kao da ćete mnogo nekako putovati, bit ćete na primjer mnogo u automobilu, u prevoznim sredstvima, jer ovdje imamo kartu kočije.
A ovdje imamo ta tri štapa, kao da čekamo na neku priliku, ovdje strpljivo čekamo, planiramo, na primjer za posao, za bilo koju životnu priliku. Ovdje smo strpljivi, planiramo, čekamo da nam brodovi doplovi i da se pokrenemo prema tome nečemu, za neki uspjeh, za nešto. Jako brzo neke vijesti kao da stižu do vas vezano za ovaj pokret prema naprijed i onda ovdje sjedamo u kočiju i krećemo se prema našem cilju. S kočijom ostvarujemo naše ciljeve, naše planove, nezaustavljivi smo, jel? Ovdje krećemo u nešto. Za neke od vas kao da ćete čekati neku šansu da kupite, na primjer, neki automobil, jer ovdje imamo sve što je prijevozno sredstvo, ovdje čekamo da, na šansu da uzmemo neki automobil, na primjer. Onda također putovanje, kao da mnogi od vas kao da ćete ići negdje na putovanje ili ćete mnogo vremena nekako provoditi u prijevoznom sredstvu, u automobilu, u prijevoznom sredstvu ili nekako imamo neku poslovnu priliku jer ona čeka poslovnu priliku jer tri su nam štapa poslovna neka prilika koja je vezana za prijevoz, za prijevozna sredstva ili ćete raditi neki posao vezano za to ili nekako čekamo neku šansu i dobijamo i onda se pokrećemo. Ovaj pokret nekako kao da vijesti brzo stižu i mi se brzo nekako pokrećemo. Za neke od vas u nečemu ćete se brzo pokrenuti. Može biti također, na primjer, ako čekamo neku ljubav, da ne bude samo da gledamo općenito, i u ljubav kao da nešto čekamo, jel, da se pokrenemo, ali kao da nekako stižu brze neke vijesti koje će nas pokrenuti prema naprijed. Ako će već ide, već je krenulo nekako u maju, bi nešto moglo da se pokreni, da se kreni. Jako mnogo putovanja ovdje. Mnogo ima puta putovanja, neke brzine. Brzina nekih, na primjer, vijesti. Jer imamo tog jahača koji nosi mač, nosi vijesti, nosi riječ. Ovdje vam brzo neke vijesti mogu stići i možete nekako i ovdje pogledajte tu ruku, upućuje tamo na pokret, idemo negdje, nešto što je vezano za put, za putovanje, za poslove, za nekako brz pokret prema naprijed, brze vijesti. E sad šta nam je još ova karta? Ova karta nas uvijek upozorava na primjer, neko ko želi nekako sve pod svoju kontrolu da stavi. Ovdje imamo nekako i brz naglost, neku naglost, na primjer ljutnje ili ovdje se brzo posvađamo, brzo odemo, brzo zalupimo vratima. Ovo su brze vijesti, neka promjena koja stiže jako brzo, brzo u maju se ostvaruje, jeli? Uglavnom je brzina ili brzina u svemu tome ili brzina u nekim putovanjima također. Nekako sve nekako brzo, ali i ovo što nas nešto pokreće ili pokreće nekog na neke, na primjer, na neke reakcije brze, nepromišljene, svadljive, na primjer ljutnju ili nešto, kao da nas tjera neka druga sila, kao da mi ne želimo, ali nešto nas tjera. Možda ćete imati neke nagone, na primjer, ili neko oko vas, nagone ljubomore ili da budete malo svadljivi, malo agresivni, mala neka agresija kao da će uvijek postojati, ali kao da neće biti do vas nekako, jer uvijek nas neko drugi ovdje u to nekako gura, kao da će nas drugi ljutiti ili će vas drugi ljutiti u maju, na primjer, i onda imamo i takve isto energije, znači neke ljutnje ili ljubomore ili nečega, ali kao da nismo mi to htjeli, već neko nas je nekako potakao na to. E tako ja to vidim, pa pazite se nekako ko vas potiče, na primjer da se naljutite na nekog ili na nešto. E tako ja to isto mogu vidjeti. Ali uglavnom brze poruke vezano za neki put, putovanje, pokret prema naprijed, posao ili nešto dolazi jednostavno. Onda imamo devet štapova. Devet štapova nam je karta snage i ona je dobra za osobe koje se stalno nekako kreću, stalno pokretu, maju ćete non stop biti u nekakvom pokretu, čije je zanimanje uzbudljivo, koje ima veze, na primjer, sa inostranstvom. Mnogi od vas kao da ćete zaista negdje putovati, negdje čak i u inostranstvo za neke od vas. Ovdje imamo veliku želju za slobodom, ljubav prema sportu i putovanjima, opet putovanja.
sposobnost koncentracije, ovdje imamo taktičnost i promišljenost su na prvom nekako mjestu, da bi vaše urođene sposobnosti i snaga došle do izražaja. Ova nam karta ukazuje na osobu koja nije nekako u braku, ali postoji mogućnost da brak zaključi kasnije. Ovdje imamo moguću sklonost flertu, ali ne i ozbiljnom vezivanju. Ovo je karta bujne mašte i umjetničkog nekog stvaranja. Ponekad voli da se ističe kao dijete, ali su odnosi sa okolinom srdačni. Ovdje imamo sreću na putovanjima ili u odnosima sa strancima. Ovdje imamo upornost, još jedna borba, ovdje ne odustajemo jednostavno, ne odustajemo od borbe, ne odustajemo od tog pokreta prema naprijed. Ovdje smo nekako nadomak cilju, samo što nismo nekako postigli neki cilj, jeli? Ovdje imamo suprotstavljanje problemima. Također nekako imamo i kasni brak, imamo flert, imamo neozbiljnu, na primjer, neku vezu, imamo strpljenje, imamo također i nerazumijevanje u ljubavi za neke od vas. Onda ovdje kaže karta oprez, morate biti oprezni u svemu što radimo, trebamo biti nekako oprezni. Ovdje imamo i dosljednost, imamo hrabrost, snagu. Karta savjetuje da duboko nekako udahnete i smirite unutrašnje tenzije, jer je nekako mnogo toga što je pred vama, kao da će biti nekih tenzija, i upravo sljedeća karta nekako kaže smirite neke vaše unutrašnje tenzije, jer mnogo toga je nekako u maju ispred vas. Nemojte dozvoliti da vas brige, pesimizam preplavi. Zapitajte se je li situacija uistinu toliko nekako loša, na primjer. Ova karta će vam pomoći da se zapitate šta je najgore što se može desiti. I vidjet ćete da zaista nije toliko strašno i nepopravljivo nešto. Znači, nemojte se ustručavati, na primjer, tražiti pomoć. Traženje pomoći je nekako odlika snažnih, ako vam pomoć u nečemu, na primjer, treba. Ovdje imamo jednu energiju koja nekako, jeli, ovdje su planine iza nje, kao da izlazimo iz, ovo je borba i izlazimo nekako iz borbe. Ovdje kao da nekako se borimo, ne odustajemo, ali ostavljamo te planine, prepreke iza nas. I sada kao da zadnja energija nam kaže, ovdje kao da se brinemo za, ovdje kao da trčimo za novcem, na primjer, borimo se da zaradimo, ovdje imamo isto taj novac, ovdje borimo se, na primjer, da zaradimo, želimo da zaradimo, jer u ovoj karti obješenog stalno se brinemo o financijama. Nekako, financije su nam non stop u glavi. Jedan ovaj obješeni je zaronio kod mene u vodi ovdje u ovom tarotu, što znači nekako da ćemo se zaroniti u sopstvena osjećanja. I kad se zaronimo, nekako spoznajemo, jeli, svašta nešto u tim našim osjećanjima. Ovdje nekako smo u nekoj dubokoj vodi, u nekom okeanu, u nekom moru, poput ribe ovdje, poput sirene, što znači nekako da ćemo biti osjetljivi, osjećajni u maju, kao da ćete budete osjetljivi, osjećaj. Vi ste uvijek senzitivni, rakovi, zatvoreni i emotivni, i u maju ćete isto tako da budete nekako emotivni, jer ovdje zaranjamo u te naše emocije. Nekako duboko se nekako tu emotivno i preispitujemo i sebe i druge. Čak nekako i dešava se i neka, na primjer, stagnacija za neke od vas. Ovdje kao da emotivno nekako ćemo zastagnirati u maju. Ili u ovoj karti ništa se ne dešava. Ovdje odjednom nastupa jedna stagnacija. Na primjer, ne razgovaramo s nekim, ne čujemo se s nekim, ili jednostavno nemamo nekako volju da imamo neke komunikacije, neka druženja. Ovdje ne želimo s nekim da se družimo, ne želimo s nekim da komuniciramo. Ovdje kao da se emotivno sami sa sobom bavimo, kao da smo mnogo osjećajni. Zbog te osjećajnosti ovdje nekako s nekim nećemo kontaktirati, na primjer. S nekim se nećemo vidjeti, s nekim nećemo kontaktirati, jer
nekako smo osjećajni. Osjećamo nešto i zbog tog što osjećamo, zbog tih naših emocija, kao da odlučujemo nekako napraviti s nekim neku stagnaciju negdje, u prijateljstvu, u ljubavima, u porodici, u bilo gdje. Kao da tu imamo tu neku stagnaciju, jel? Tako ja to vidim. I ono osnovno i glavno, financije, kao da se stalno nekako bavimo financijama i razmišljamo o financijama također. Dragi moji rakovi, ja vas sve mnogo pozdravljam i do sljedećeg gledanja. Ovo su bile vaše energije za mjesec maj. Sretno i sve najbolje.